Bij novoj emisiji Rollercoaster sa malom nevestom gost je bila popularna reality učesnica, bivšu zadrugarka. Navodno, ona mnoge cimere i aktualne učesnike elite drži u šaci. Voditelj Kamilica Ivanović ugostila je Anu Spasojević, koja je otvorila dušu u emisiji, pa i doživela emotivni slom, te se rasplakala. Vidi ja ne znam da li je ovo Anita radila dok nije bila sigurna u vezu sa matorom, ali svakako nema opravdanja. Devojka mi se javila, ovo je njeno ime i prezime, zato što je ljudi pljuju, a ona je bila slobodna devojka, dok Anita nije. Anita je njoj govorila da se plaši da to ne dođe do matore. Naravno da bih, ako to matora ne sazna u realitiju, okupila nakon elite i sve pokazala Matoroj, jer je ona moja prijateljica. Anita će potpuno izgubiti njeno poverenje, rekla je Ana, a potom i pokazala poruke, ja neću da mene ljudi pljuju, ja sam bila slobodna, mogla sam da radim šta želim, glasila je poruka, devojke, sa kojom je Stanojlovićeva flertovala. Plašim se da ne uđeš i kažeš sve poručila je Anita njoj u jednom momentu, a onda otvorila dušu o svom emotivnom statusu i briznula u plać. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.